Radovi na izgradnji i rekonstrukciji vodoopskrbe i odvodnje Štikovica, Vrbica, Lozica trebali su biti gotovi do kraja 2017. Kako ističu u upravi vodovoda, radovi su se odužili zbog vremenskih uvjeta, ali i asfalta koji nije stigao u dogovorenom vremenu. Radovi su počeli 9. listopada prošle godine, a projekt koji je vrijedan 8,5 milijuna kuna značajno će poboljšati vodoopskrbne prilike ovog područja kao i sanitarne uvjete. Završetak radova očekuje se nakon blagdana Sveta Tri Kralja. Cijeli sustav će tek u punoj funkciji biti u trenutku kad se završi kanalizacijski sustav cijele stare Mokošice, za što je dobivena građevinska dozvola. Prijedlogu zakona o prijevozu u cestovnom prometu kojim se na tržište uvode novosti usluga taksija usprotivio se dubrovački gradonačelnik Mato Franković, koji je iznio nekoliko primjedbi na spomenuti prijedlog. Jedan se odnosi na županijsko ograničenje jer je, kako ističe Franković, neprihvatljivo da svatko može doći u grad i obavljati prijevoz taksijem. Mi smatramo da navedeno treba ograničiti na područje Dubrovačko-neretvanske županije i da će onda to biti u redu i usklađeno. Dakle, nije ovo nikakva kritika ni ministru, ni vladi, već samo jedna primjedba na zakon koji u konačnici tek prolazi javnu raspravu i koji će, kad završi se javna rasprava, uvaži se dio kritika, ići u redovnu proceduru prvo na vladu pa onda na sabor. Rekordne turističke rezultate s gotovo 2 milijuna dolazaka i više od 8 milijuna noćenja zabilježila je Dubrovačko-neretvanska županija u 2017. godini. Najveću stopu rasta imao je privatni smještaj, a u odnosu na 2016. čak je 15% više turističkih dolazaka i 12% noćenja. Najveći broj noćenja ostvarili su turisti iz Ujedinjenog Kraljevstva, Njemačke, Poljske, Hrvatske, Francuske, Bosne i Hercegovine te Sjedinjenih Američkih Država. S posljednjim danom prošle godine udruzi Europski dom Dubrovnik istekao je okvirni sporazum koji je 2013. potpisala s Europskom komisijom o upravljanju informacijskim centrom Europe Direct Dubrovnik za razdoblje od 2013. do 2017. Kako se udruga nije odazvala na poziv komisije za odabir partnera za obavljanje aktivnosti informacijskih centara mreže za novo razdoblje do 2020. informacijski centar je prestao s radom. Ne propustite sutra na programu Dubrovačke televizije od 18.20 pogledati emisiju o zdravlju Zdrav grad zdravog duha, a od 21.50 glasna razmišljanja u emisiji Identitet grada slobode.